Zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije Visko Haladić upriličio je prijem za velikog svjetskog humanista i mirotvorca Šri Šri Ravi Šankara, osnivača udruge Umijeće življenja. Šri Šri Ravi Šankara, svjetski poznati humanist i mirotvorac, osnivač udruge Umijeće življenja četvrti put boravi u Hrvatskoj, te je ovom prigodom po prvi put došao i u Split. U Splitu je naišao na srdačan prijem i kod ljudi, i kod gradskih, ali i kod županijskih vlasti, gdje ga je primio zamjenik župana Splitsko-dalmatinske županije Visko Haladić. Lijepo prihvaćaju, ima puno ljubavi među ljudima u ovome gradu, ali ljudi iz Hrvatske su dolazili u Indiju već zadnjih 15 godina i pozivali su me da dođem i bio sam, doduše, samo u Zagrebu, ovaj put sam rekao moram doći u Split i bio sam eto jedan i po dan. Radionice udruge Umijeće življenja, koje vodi Šri Šri Ravi Šankara, uvijek su dobro posvećene, jer energija i jednostavnost koja zrači iza osnivača udruge, ono je što ljude privlači poput magneta. I keep my heart very clean. That's the only reason. You know? Moje srce, moje čisto srce je razlog vjerovatno zašto ljudi dolaze na moje radionice u tim mnogim zemljama. I znate, Hrvati mi nekako uvijek donose srce, malo srce. And I think the world is one family. I have a sense of belongingness with everybody. Ja prihvaćam ljude, bez obzira odakle dolazili, koje su rase, kao da smo mi svi jedno veliko selo. A onda ako ja tako njih prihvaćam, prihvaćaju oni mene. Dožupan Haladić je prigodom prijema izrazio veliko zadovoljstvo što ima priliku gostiti osobu koja je čak 3 puta nominirana za Nobelovu nagradu za mir. A njegova udruga ima svoje podružnice u preko 150 zemalja svijeta. Pa vidite sami iz gospodina Šri Šri Ravi Šankara, njegovog izlaganja, koja je to jedna smirena energija koja se prenosi na vas. Dakle, radi se o nečemu što on kroz svoju udrugu Umijeće življenja, Art of Living, pronosi i to je našlo na plodno tlo u cijelom svijetu. Naravno i u Hrvatskoj ima svoj sustav koji je izgradio kroz sustav volontera u Hrvatskoj. Oni su aktivni na mnogim poljima, a najviše u pomoći ljudima. Udruga Umijeće življenja poznata je po svom volonterskom radu sa skupinama ljudi koje najviše pate od stresa i kojima relaksacija i meditacija itekako mogu pomoći pri rješavanju problema. Tako volonteri udruge rade sa zatvorenicima, ovisnicima, problematičnim obiteljima, djecom koja imaju problema i sličnim potrebitim skupinama ljudi. I bilo bi nam osobito zadovoljstvo kada bi se jedan dio aktivnosti gospodina Šri Šrija mogao fokusirati i na to da odradi radionice sa ljudima koji su unutar tih sustava, kako bi se njihov rad u budućnosti mogao odvijati uz manje stresa i još više ljubavi prema ovom poslu koji rade. Dakle, evo, to je neka generalna poruka, mi smo za suradnju i otvoreni i naravno očekujemo isto tako na neki način popularizaciju svega ovoga što napravio među ljudima, da se fokusira i na ustanove koje su nam ovdje na županiji. Na kraju prijema gost iz Indije i dožupan Haladić razmijenili su darove, a dožupana je posebno obradovao simboličan djelić Indije sadržan u lijepom svilenom šalu.